Izdanje koncerta Marka Perkovića Thompsona, Mate Bulića i Dražena Zečića na trgu u Imotskom pjevala se ustaška pjesma Evo zore, evo dana. Uzvikivala je ovo publika pred Thompsonom, a na isti način započeo i svoju pjesmu Čavoglave. Takvo ponašanje usudio je predsjednik Republike Zoran Milanović. Na Facebooku je napisao da takozvana NDH nema veze s modernom i suverenom Republikom Hrvatskom. Ne smiju dobiti pravo jednakosti bez sankcija, pogotovo ne smiju ostati bez reakcije državnih institucija, koje su zadužene za javni red i mir, za poštivanje zakona. Zahvaljujući vladi Andreja Plenkovića, ustaški pozdrav dobio je dvostruke konotacije. Predsjednik vlade i ministri su na godišnjem, pa reakcije nema. Samo se oglasio HDZ, osudili su korištenje nedopuštenih ustaških simbola i zastava. Kažu da policija i sudovi trebaju sankcionirati odgovorne, no u praksi se pokazuje da pravosuđe radi drukčije, kaže politički analitičar. Sve zapinje na sudovima. Dakle, svaki put kad je policija do sad prijavljivala takve stvari, naravno s dokaznim materijalom, jednostavno sudovi su prekršajno oslobađali ljude. Dakle, od prvog Thompsona pa dalje. Znači, sjećate se da neki sudac rekao da je to stari hrvatski pozdrav, ovamo tamo nije usklađena praksa. HDZ proziva Milanovića za licemjerje i da uoči predsjedničkih izbora dijeli društvo. Organizatori koncerta u Imotskom napisali su da su uvrijeđeni i iznenađeni osudom predsjednika države. Puno oštri bio je menadžment pjevača Marka Perkovića Thompsona. Zoran Milanović, slučajni predsjednik, optužio nas i kako pjevamo pjesme iz Domovinskog rata i kako kaže, tako bacamo u sjenu junake Domovinskog rata. Mi mu poručujemo, naravno da ćemo pjevati naše pjesme iz Domovinskog rata. Publika je isticala i zastave hrvatskih obrambenih snaga na kojima piše Za dom spremni. Sporna ikonografija pokušala se 2018. razriješiti konsenzusom kroz vijeće za suočavanje s posljedicama vladavine nedemokratskih režima. Tad je zaključeno da se taj pozdrav ne smije koristiti, osim kod komemoriranja poginulih pripadnika HOS-a. Ta je odluka dodatno zakomplicirala sankcioniranje nedopuštenih simbola. Mi smo imali inicijativu vlade da sa onim svojim povjerenstvom definira kako ćemo rješavati situacije kad se Za dom spremni pojavljuje u grbu HOS-a. To je opozicija s indignacijom odbila. I u principu to rješenje nije zaživjelo. Dok se dogura od Ustavnog suda, Ustavni sud jasno kaže da je to zabranjeno. S obzirom da nije bilo konsenzusa, što se dogodi kad ne kosiš travu? Izraste sve živo. Pučku pravobraniteljicu zabrinulo je što su ustaške pjesme u Imotskom pjevali mladi. Pozvala je političare da osude ove pojave. Od policije i državnog odvjetništva zatražila je informacije o njihovom postupanju prije, tijekom i nakon koncerta. U policiji kažu da obavljaju provjere i da će provesti kriminalističko istraživanje. Goran Latković, Al Jazeera, Zagreb.